Lijep pozdrav poštovani gledalci na početku još jednog izdanja emisije Vogošćanska hronika. Evo šta to između ostalog donosimo za večeras. U kabinetu općinskog načelnika Ajdina Smajća u priličanom potpisivanju ugovora sa izvođačem radova o rekonstrukciji ograde na stadionu Ešef Ešo Pustahije u Srakama. Humanitarna organizacija Ahmadija Muslim Džemat počela sa podjelom 50 paketa za socijalno ugrožene građane naše općine. Sportska dvorana Amel Bečković od 15. maja ponovo otvorena za treninge i boravak sportista, klubova i rekreativaca. Služba za boračko-invalidsku socijalnu zaštitu i raseljena lica općine Vogošća počela je sa podjelom paketa za socijalno ugrožene porodice. Pakete obezbijedila Međunarodna humanitarna organizacija Ahmadija Muslim Džemat, koja se obratila općini Vogošća sa željom da doniraju 50 paketa za socijalno ugrožene porodice u našoj općini. Riječ je o paketima koji su obezbijeđeni kroz projekat u službi čovečanstva koji se provodi u cijeloj Bosni i Hercegovini. U organizaciji Ahmadija Muslim Džemat kažu da su Vogošćane željeli obradovati u ovim predbajramskim danima. Pošto vi znate kako je trenutno stanje u širom svijetu, onda mi koliko možemo pokušavamo da ublažimo taj teškoće ono što trenutno se nalazi. Ovdje isključivo danas je u pitanje 50 prehrambenih paketa, ono što ima osnovni te namirnice za bajrama. I mi smo jednostavno obratili općini i od njih tražili da, pošto oni imaju te evidencije, za takve porodice koji žive u teškoj situaciji. Među onima koji su dobili paket je i Mirsa Trako. Svake godine ja to očekujem i svakom narodu hvala, ovo, da se pohvalim ime naroda i Evrope, cijelom svijeta, pošto je ova bolest zavladala, virus ovaj, pa teška su vremena došla, pa eto ne znam šta bi vam više rekao. Koliko će vam olakšati bajramske dane paket? Boga mi puno ovaj paket ćemo značiti. Služba za boračko-invalidsku socijalnu zaštitu i raseljena lica općine Vogošća danas je počela sa podjelom paketa za socijalno ugrožene porodice, a ova podjela će biti nastavljena i tokom narednih dana.